Stil je različit svakog od nas, bez obzira na kojoj razini nosi odgovornost. Meni ni jedan resorni ministar javnog poduzeća na razini Hrvatske, dok se to ne završi, ne bi otišao iz Istočne Slavonije. Radili bi oni kroz tjedan u Istočnoj Slavoniji, preko vikenda bi išli vidjeti svoju obitelj tamo. Jednostavno to nalaže ozbiljnost i odgovornost ljudi koji nose odgovornost da rješavaju probleme ljudi. Djelotvorni u čarapi i Rejba naučale, kao američki pilot. Ali to je sve u svoje vrijeme. Čima je elementarno nepogoda kad stavi naučale. Pa daj Bog da ja imam